sljedeći tjedan po julijanskom ili gregorijanskom kalendaru. Mislim, stvarno zabavno. Šta bi mogli sljedeći tjedan? Pa to su milijarde, ako imaju milijarde za to, neka i daju. Ne. Mislim, imaju oni sreće i svi mi imamo sreće što se ova kriza odvija u razdoblju povijesno jeftinog novca. Tako da svako može biti baja i a kad preuzmeš odgovornost kao ja sa kamatnom stopom od 7%, ideš okolo ko prosijak na koljenima da ti financiraju, to je malo drugčije. E, to je znojav život i krva. I opet i referendum organiziraju i prežive što sve skupa. Ali nisam to vidio kao zaviru protiv sebe. Jer na kraju krajeva mi smo tu siromašni glumci u prolazu.